Kolege, vojnici, dočasnici, časnici, dame i gospodo, sve vas iskreno pozdravljam i zahvaljujem se što ste svojom nazočnošću uvećali ovaj događaj, ovu skromnu, ali nama vojnicima važnu ceremoniju. Evo, prošlo je 4 godine od kako sam postao načelnik glavnog stožera. Iz ove perspektive izgleda da je to prošlo brzo, pohujalo, vjerojatno zato što je to bilo prilično intenzivno, interesantno, ponekad izazovno. U tih 4 godine uradili smo puno toga dobro, zajedno. Rekao bih da smo nastavili tamo gdje su prošle generacije stale i zajedničkim naporima, rekao bih slobodno da smo neke trendove zaustavili, promijenili, zaustavili smo smanjivanje oružanih snaga. Evo, proračun već nekoliko godina postupno raste. To je sve rezultiralo i značajnim povećanjem sposobnosti oružanih snaga. Treba primijetiti, međutim, da još uvijek nismo tamo gdje bi htjeli biti. Nismo tamo s onim sposobnostima koje su nam potrebne da bi efikasno i uspješno u svakom trenutku mogli odrađivati svoju zadaću, temeljnu zadaću, a to je obrana domovine. To će ipak biti u narednim godinama zadaća novog načelnika glavnog stožera, generala Kundida. Generala Kundida znam dugo godina, mogu reći da se radi o profesionalcu, školovanom i iskusnom časniku, uključujući i iskustvo iz Domovinskog rata. U pravom smislu riječi radi se o osobi koja je svoj život posvetila vojnom pozivu. General Kundid ima pod sobom veliku zadaću. Da bi on u tome uspio, ne može biti sam. Morate mu pružiti potporu. Stoga pozivam sve vas, svakoga od vas, svaki na svojoj razini, da pruži punu potporu generalu Kundidu, jer u jednom takvom složenom zahvatu modernizacije i opremanje oružanih snaga možemo uspjeti samo ako radimo zajedno. Uvjeren sam da će general Kundid biti uspješan, uspješniji od mene, brži, bolji i jači. Sa završetkom moje karijere načelnika glavnog stožera završava i moja vojna karijera. Bila je duga, interesantna, ponekad teška, izazovna, ali nikad dosadna. U toj svojoj karijeri surađivao sam sa brojnim ljudima, imao njihovu potporu, suradnju. Posebno bih se zahvalio svim onima koji su mi u mojoj vojničkoj karijeri pomagali, specifično u zadnje 4 godine. Zahvaljujem se svim zapovjednicima grana, zahvaljujem se svim načelnicima uprava, njihovim stožernim časnicima i posebno ljudima u mom neposrednom okružju, u mom kabinetu.